2011. godine. A osnovala sam ih zato što sam vidjela da su djeca u stvari zainteresirana za kuhanje, a da roditelji kod kuće obično više vole da se djeca ne miješaju u kuhinju, da im je sve počišćeno, sređeno. I tako sam krenula s malim kuharima. Ravnateljica je obje ručke prihvatila moj prijedlog i imam veliku podršku ravnateljice, a kolegice su uvijek žalosne što ne stignu nešto isprobati što su djeca pripremili. Za početak stoljake ste prebrisale. Kosu povezale. Da. Pregaču stavile. Da. Ostani sad. Potekući sapun u ormar i oprati ruke svi. Tamo je, znači Lina izvadi dva sapuna. Čekaj, uzmi prvo tekući sapun na dva. A ti si oprala. Danas ćemo raditi na tri radna mjesta. Radit ćemo jednu kremijuhu, radit ćemo rezance s makom i radit ćemo vaku. Jedan vanilin šećer, dva jajeta, 300 ml mlijeka, jedna žlica praška za pecivo. Što ću kuhati odlučujem tako što prvo odredim namirnice koje možemo uopće nabaviti u školi ili koje ja mogu donijeti s vrta. I prema tome uglavnom, znači da nam je nešto što se može jednostavno pripremiti, da je dovoljno brzo gotovo i da djeca rade i da mogu što više djece zaposliti s tim zadatkom. Miješajte to! Ajde stani sad malo. Ne. Gle, da provjerimo. Pročitaj, Petre, pročitaj. Brašno umiješaj sol i promiješaj će kuhaću. Jeste umiješali sol? Ne. Onda? Ne. Ne radite vafle, ovdje su rezanci s makom, ti si na pogrešnom radnom mjestu. Znam recept od rezanaca sa makom. Stavimo 500 grama brašna, izmjerimo. I dodamo 300 ml vode polako i miješamo to kuhačom. Dok to bude dobro tijesto, stavimo na stolnjak ili na stol i onda to omjesimo. Kad je dobro, onda to izvaljamo pa narežemo na redove pa onda nas po stupcima. I prije toga stavimo vodu za kuhat, pa onda dok voda za kuhat stavimo te rezance unutra. Treba kuhati 10 minuta i onda to iscijedimo i stavimo na tanjur i serviramo sa makom i šećerom. Koje jelo najbolje sprema tvoja mama? Nekako tijesto. Šteljice? Imamo malih problema kod ovog. Vrhnji za kuhanje je dobro da se završiti u Jesi li pokušao skuhati kod kuće nešto od onog što si naučio u školi? Jesam, samo što mi je pregorjalo. Pa, prati se da mi se baš i ne sviđa. I najviše volimo jesti vafle. Jel treba još mlijeka? No, da imamo mlijeka. Jel treba? Da. Bilo mi je jako žao na kraju četvrtak što više nisam mogao ići na male kuhare.
I htjela bih samo reći što mi je drago da imaju već neki učenici koji su upisali srednju kuharsku školu jer su zavoljeli kuhare dok su bili tu. I to mi je, strašno sam ponosna na jednog svog Matiju koji je sad u srednjoj kuharskoj. Svi nam pomažu u pospremanju i pomažu nam tete kuharice, nam sve dodaju što nam trebaju. Tete spremačice uvijek dođu i pitaju šta treba pomest, šta treba počistit. I na kraju svi vole probat šta smo napravili ako nama nešto ostane. Samo polako, da vam ne prema. Sipaš. Čekaj, redom. A Tina ipak se uspjela probuditi. E, tu redom. Da. Da će dobiti. Da, Marića. Evo baš. Ovo je svaka čast. Svaka BDP neke zemlje mi je mrak. Mislim, to kad čujem da trebaju znat BDP neke zemlje, a stvarno ne znaju si jaje ispeć, ili im roditelji ne daju da si uključe pečnicu. Imam primjere gdje su djeca srednja škola i veli najviše šta si nešto ugrije u mikrovalnoj. To je šta smije uopće koristiti jer ne daju doma roditelji. Kao da se ne bi ozlijedili, da ne bi nešto bilo. Mislim da je najbitnije da se djecu nauči konkretno i ono što će u životu trebati. Nije bio moj plan uvesti nekakvu reformu, ali vidim da se sad dosta postavlja pitanje tih kuhara i domaćinstva kao što je nekad bilo, ali mislim da bi to trebalo, da bi zaista trebalo djecu naučiti osnovnim stvarima snalaženja u kuhinji.